Evo, još jednom dobar dan svima. S obzirom da posljednjih dana iz medija možemo vidjeti dosta informacija kako na razini države, kako na razini grada Zagreba da se spominje o podizanje cijelog niza poreza, mi stranke Fokus, kao stranke koja posebno se bavi ekonomskim pitanjima, želimo naglasiti da smo dakle protiv podizanja bilo kakvih poreza u ovakvoj situaciji. Naime, cijeli niz vanjsko-trgovinskih partnera, najvećih vanjsko-trgovinskih partnera Hrvatske, ulazi u recesiju i sigurno će se dio tih negativnih efekata u budućnosti preliti na hrvatsko gospodarstvo. Tako da dizanjem novih poreza, raditi takav pritisak na našu ekonomiju u tom trenutku je zapravo izuzetno štetno. Vidimo da inflacija opet ubrzava. Dakle, uvođenje novih poreza će dodatno podizati cijene i dodatno zapravo podizati inflaciju, što najviše pogađa zapravo one najranjivije skupine, one sa najnižim dohodcima. Ono što je također zanimljivo za spomenuti, da vidimo kod te cijele priče oko uvođenja novih ili dizanja postojećih poreza, da imamo, možemo to tako reći, jednu možda novu suradnju na vidiku, ako je točno ono što piše u medijima ovih dana. Naime, zanimljivo je primijetiti da je vlada sklona oko poreznih izmjena prihvatiti prijedloge stranke Možemo, to jest gradonačelnika Zagreba Tomislava Tomaševića, a nije sklona prihvatiti prijedloge Udruge gradova, gdje zapravo većina gradonačelnika je iz redova HDZ-a, što de facto to isto čini prijedlozima HDZ-ovih ljudi. Dakle, naglasio bih još jednom, vlada prema informacijama iz medija nije sklona prihvatiti prijedloge poreznih izmjena HDZ-ovih ljudi, ali je sklona prihvatiti prijedloge gradonačelnika Tomaševića. Nažalost, oni se nekako uvijek dogovore oko toga da se poreznim obveznicima dignu porezi. Evo vidim, opet se priča i o porezu na ekstra profit. Podsjetio bih da Možemo također bila stranka koja to prva tražila u Saboru, a onda im je HDZ ispunio tu želju i uveo i taj novi porez. Dakle, cijeli niz novih poreza ili povećanja postojećih poreza koji idu na štetu hrvatskim građanima i hrvatskim poduzetnicima u trenucima kada imamo potencijalnu recesiju na obzoru i u trenucima kad imamo rast inflacije. Dakle, stranka Fokus je oštro protiv takvog pristupa. Mi smo jasno rekli da po pitanju primjerice poreza na dohodak smo za to da se uvede stopa poreza na dohodak od 18% jednaka svima. A ukoliko to vlada ne želi, to jest saborska većina ne želi ispuniti, neka onda daju opciju gradovima da oni koji žele da to sami učine. Više o tome kakav će biti pristup naših gradova, dakle gradonačelnika iz redova stranke Fokus koji upravlja određenim gradovima, po tom pitanju će reći evo kolega Zurovec.